Neko mi zvoni na vrata. Stigle su. Ok, ljudi, stigle su leće u boji. Zašto ne? Sad ćemo ih otvoriti. Evo, sad sam se smjestila i idemo ih otvoriti. Inače, dioptrije nema, ali sam uzela leće zato što svaka osoba koja ima tamne oči na svijetu se sigurno pita jedanput kako bilo da nemam tamne oči. Evo, to je to. Sve skupa 140 kuna na Adria leće. Boja je siva. Samo ću ja to znat staviti, ja nemam pojma. Što se dobije unutra, tu su dvije posebno, svaka na svoju. I nema uputstva, liva desna nema, znači obe su jednake. Znači broj 1, operimo ruke. Broj 2, otvori se ova folija i unutra se nalazi leća koja pluta u vodi. Ima na sebi neku oznaku, to me malo brine. I sad se uzme kaži prstom, kako sam gledala videa, i stavi se ono što je mekano, ona je totalno mekano. To je toliko tanko. Ovo je puno teže nego što izgleda, znači puno teže. Ako ima osjetljive oči, nemoguće misli. I evo nas, stavili smo obe leće, još ćemo se našminkati pa da imamo završni izgled. Svakako ovo izgleda prebolesno i ne mogu sama sebe prepoznat jer nikad se ranije nisi takvim vidi, ne možeš sva da je to sad. U sredini se još malo vidi smeđe, to je normalno jer naša sjednica se mora širiti, sužavati prema količini svjetla koja je u prostoriji, ali sa daljine izgleda još bolje. Jako sam sretna. Jel vidiš neku promjenu? Da. Koja? Našminka nas. Nije. Stavila si leće. Da! Kako ti se sviđa? Lijep. Sviđa mi se, Lin. Jebote oči. A šta ideš, šta je dalje to? I evo da vam se javim nakon nekoliko sati nošenja leća, čisto da vidite kakav je dojam, da vam ispričam, da prvi trenutak kad ih staviš, imaš osjećaj da ti je nešto u oku, kao da je nekakva mrvica upala, pogotovo ako mijenjaš smjer gledanja lijevo desno, onda malo se valjda leća pomakne. Međutim, evo mi smo već ručali, prošetali smo, prošlo je nekoliko sati i ja sam trenutno zaboravila na to da nosim leće, one su se potpuno stopile sokom i eto, savršeno ugodno. Oduševljena sam s te strane, ne znam kako će biti iskustvo kad ih budem skidala, zato što i to prvi put radim, ali eto, ko ima želju da proba leće u boji bezkontaktne, super je jer ne boli, nije neugodno, nije skupo i zabavno je. Tako da, eto, sve preporuke i hvala vam što ste gledali video, vidimo se sljedeći put. Bye!